Lijepo i za ovo doba godine, jako toplo vrijeme stvorilo je preduvjete za dobru utakmicu u Gornjoj Vrbi. Nekoliko stotina ljubitelja nogometa vidjelo je puno bolju utakmicu, pogotovo u drugih 45 minuta, u kojima je domaćin postigao sva tri gola za čistu pobjedu s 3-0 nad ekipom iz Rešetara. Bila je ovo prva pobjeda novog trenera domaćeg omladinca Ivana Pavkovića, koji u ovoj utakmici nije mogao računati samo na Dejana Spasojevića. S druge strane, gosti iz Rešetara ove zime doveli su 4 nova pojačanja, od kojih zbog žutih kartona nije igrao samo Mario Ravlić, dok su kod budućnosti još izostali Matej Ljubić i Marko Jakić. Bio nam je pritisak, prva je utakmica, tako je uvijek. Borili smo se, stvorili smo koju šansu, ali nije ušlo, zato nam se trud isplatio u drugom poluvremenu. Ušao nam je Tomo Marić nakon duge ozljede. On nam je jedino i pojačanje, vratio nam svoju ekipu i Mario Ravlić nam je otišao, dobar igrač. Sve u svem sam zadovoljan sa svojim igračima, svi smo se trudili, borili smo se jedan za drugog i na kraju se isplatili. Da, u prvom poluvremenu smo dobro stajali, međutim evo, u drugom poluvremenu nastali smo pripremu napraviti što je moguće bolje. I sam početak i nije bio tako loš, nekih 10 minuta, a onda ste vidjeli taj prekid je presudio i dalje dvije pogreške i evo, drugi, treći gol i onda praktički igra se raspala do kraja. Neće u gole, ali to je karim, jedna ravnopravna borba u prvi 45 minuta, ali karim, ovo što sam rekao prethodno drugo poluvreme nismo mogli nakon trećeg gola ništa napraviti. U prvom poluvremenu bilo je malo prigoda. Izdvojimo 14. minutu u kojoj je za goste gol domaćih pokušao ugroziti Čavalić, ali je Soltoković bio na mjestu. Nakon toga Misir je šutirao iznad gola, dok je u završnici prvog poluvremena Irašić zaprijetio Crljenkoviću, koji je njegov udarac odbio u korner. Kod omladinca je za sve prekide zadužen Misir, te je nakon njegovog ubačaja pred golom Glavaš šutirao preko gola. Domaći sastav iz Gornje Vrbe sve riješio u drugom poluvremenu i to u razmaku od samo 10 minuta, kada je postigao sva tri gola. Prvo je na ubačaj Misira iz kornera novi kapetan omladinca Akšamović u 60. minuti pogodio za 1-0, da bi nakon toga mladi Rašić propustio dobru prigodu za 2-0. Zato se Ivan Rašić iskupio u 67. minuti kada je ukrao loptu Dautoviću i lijepo pred golom proigrao Josipa Ravlića, a igrač poput njega ovakve prigode rješava za 2-0. Samo 3 minute nakon toga najmlađi Ravlić postigao je svoj drugi pogodak za konačnih 3-0 nakon što je dobio dobru loptu od Martića, te još jednom bio precizan. Tako je omladinac došao do svoje 7. pobjede u sezoni za plasman na 3. mjesto s bodom iza drugoplasirane Mladosti iz Sibinja. Da, mi smo očekivali da smo malo kvalitetnija ekipa, to smo na kraju pokazali. U početku nije bilo baš na kako smo očekivali. Mislili smo da ćemo već u prvom poluvremenu riješiti ovu utakmicu, da znamo kolike su naše mogućnosti. Nije išlo, protivnik je dobar, pokazuje svoje kvalitete. Trener Pavković je došao, po meni, možda je najveće, jedini je tu koji je došao, niko nije otišao od igrača, niko nije ni došao. Trener je najveće pojačanje tu, stvarno iznenadio me svojim radom. Evo, trener dobar, vrijeme dobro, igralište dobro, ekipa dobra, dobar nogomet i gledajte smo uživati. Prvo poluvrijeme je bila onako prava prvenstvena utakmica za prvo kolo gdje smo kvalitetno odmjerili snage i domaćin i mi kao gosti. To je prvo poluvrijeme jako dobro izgledalo. Drugo poluvrijeme vidi se da je tu dugogodišnji staž u višim rangovima domaćina, gdje smo mi malo neiskustvom, malo možda previše želje, previše htjenja, malo izgorili u tome i domaćin je sve svoje iskoristio što ima. U sljedećem kolu budućnost će u Rešetarima ugostiti Mladost iz Sibinja, dok će omladinac iz Gornje Vrbe na gostovanje uoprisati kod Zadrugara.